Fatmire, kako je pjevati, imati pjesmu kada znaš da ti je prije svega ovakav autor radio na pjesmi koji je napravio bezbroj hitova velikim pjevačima koji se dan danas pjevaju i koji će se pjevati još 100-200 godina, sigurno? Pa bez obzira koliko dugo se baviš ovim poslom, to breme koje nosiš moraš onako da nosiš prije svega ponosno, a na kraju krajeva moraš biti odgovoran prema svemu tome. Pjesma kao pjesma, nakon tih kavera Faje trebalo možda čak mjesec dana da ovakvu pjesmu napravi, to je stvarno zaista brzo, jer pjesma uopće nije bez veze, nije ono samo hajde da se nešto uradi, nego se, mislim, svi će čuti kako je to pjesma još kad spot uradimo, da. To će dobiti nekako onako neku finalnu foru. Mene za ovu pjesmu još veže to što je moj brat Medi gitare svirao na ovoj pjesmi, tako da nekako sva ta porodica iz Hayat produkcije, svi smo nekako uključeni. Da. I zbog tog, ovaj projekat ima još veću težinu samim tim. Nekako, baš sam sretan zbog ovog projekta i drago mi je to što idem na tako veliki festival. A s druge strane, drago mi je što nije takmičarskog karaktera, s obzirom da za moj pojam muzika nije takmičenje. Svako radi to kako najbolje zna i kako misli da treba. I smatram da je velika greška ko dođe da se takmiči.